Jesi li se ikada zapitao kako te tvoj pas razumije? Psi su majstori komunikacije, iako ne govore našim jezikom. Danas ćemo otkriti tajne pseće komunikacije i kako tvoj pas zapravo razumije tvoje riječi i osjećaje. Ako te ovo zanima, lajkaj video i podijeli svoja iskustva u komentarima. Prvo, psi su nevjerojatno osjetljivi na govor tijela. Kad tvoj pas maše repom, to nije samo znak sreće. On čita tvoje pokrete, ton glasa i čak tvoje lice kako bi shvatio kako se osjećaš. Psi također prepoznaju određene riječi. Iako ne razumiju svaki pojam, povezuju zvukove s akcijama. Znaš one magične riječi, poput šetnja ili poslastica? Tvoj pas ih itekako dobro razumije. Ali psi ne slušaju samo, oni komuniciraju s tobom. Kada tvoj pas donese igračku i pogleda te očekivano, to je njegov način da ti kaže hajde, igraj se sa mnom. Oni koriste geste i izraz lica kako bi prenijeli svoje želje. Pseći dodir je također važan dio komunikacije. Kad tvoj pas stavi šapu na tvoje koljeno ili se nasloni na tebe, to nije samo slučajnost. To je njegov način da ti pokaže naklonost i traži utjehu ili pažnju. Psi nas promatraju puno više nego što mislimo. Oni uče iz naših navika, rutina i načina na koji se ponašamo. Tvoj pas možda ne razumije svaku tvoju riječ, ali te itekako razumije na mnogo dublji način. Kako tvoj pas komunicira s tobom? Napiši u komentarima i ne zaboravi lajkati video.